Ako sad ovdje nisi oslobođen, kad ćeš biti oslobođen? Sada i ovdje je najveća prilika. To je ono što nas Božja riječ upućuje. Sada i ovdje trebaš prestati praviti gluposti koje praviš. Sada trebaš donesti odluku ovdje na ovom mjestu. Prestani radi to što radiš jer znaš da nije dobro to što radiš. Odustani od nauma koje si, od planova koje si naumio činiti, a znaš da nisu dobri. Sad odustani ovdje. Ako si zarobljen, sad budi slobodan. Sad možeš biti slobodan. Sada i ovdje, ili ovdje i sada. Sve što nije ovdje i sada nije realno. U proroku Habakuku kaže: Bože, čuo sam za tvoju slavu. Amen. Ali ponovi je u naše vrijeme. Jer ako je ne ponoviš danas, boli me, fučka mi se. Razumiješ, Bože, fučka mi se. Šta me briga za juče i šta me briga za sutra ako danas, ovdje, sada ti nisi prisutan? Kakve koristi ja imam od toga? Kakve koristi ti imaš od toga? Da nosiš križ, čitaš Bibliju, križaš se, a nikakve promjene i nikakve očitovane sile nema u tvom životu. Sve je uzalud ako ne razumijemo da je Bog sada i ovdje prisutan. Sada i ovdje. Okreni se svom susjedu i reci mu: ovdje i sada. Amen. Ok. I ovo je istina. Ako želimo iskusiti Boga, onda moramo vjerovati svim srcem da je ovdje i sada važnije od svega drugog. Reću vam jednu stvar. Ovdje i sada je važnije od tvojih planova za ovo poslije podne. Neki ovdje sad sjede i misle se: aha, u 3 sata moram ići tamo. Stani! Stani! To nije bitno. Sad je bitno. Ovdje sada propuštaš priliku jer živiš u planu za budućnost. Primjećujete vi da mi uvijek živimo ili ono što je bilo jučer. Jučer je bilo dobro, super, ovo ono. Ili u 3 moram ići tamo, a sada ja propuštam. Uvijek propuštamo sada ovdje. Kako je to glupo, ljudi, kako je to glupo. Sad je prilika. Sad je prilika. U 3 sata možda više nećeš biti živ, to je realno. Možda nećeš, možda hoćeš, možda nećeš, to je realno. Ja nikog ne zastrašujem, ali to je realno. Sada je prilika. Kako je to velika istina. Sada je prilika. Važnije od svega, od tvog putovanja idući mjesec, od tvog susreta sutra, od tvog poslovnih planova, ideš u srijedu na razgovor za posao, super, ideš, pusti to za srijedu. Sada i ovdje je prilika. Kad bi samo mogli uhvatiti ovaj trenutak sada. U crkvi isto tako. Nije li istina da se uvijek govori o onome što je Bog nekad činio, pa se veliča: Bog je ili šta će biti sutra? Bog će su a danas? A šta je danas? Uvijek smo nekako razapeti između sutra i jučer. Uvijek ono, ili nas koči prošlost zbog onog, ili nas koči budućnost jer nam nešto priječi i nešto na... A sada, čovječe, ja sam Bog sada, sada ovdje odmah, šta sada, šta s tim sada? Sad me ne zanima, sad nisam tu, sad sam, nego di si sada? Kako je to tragično. Kako je to tragično. Ja bih volio da bi uopće shvatili dubinu ove poruke. Da se poslužite svojom maštom za trenutak. To i ne mora biti mašta. Zamisli da je ovo danas tvoj posljednji dan na zemlji. Zaista probaj to zamisliti. Danas je tvoj posljednji dan na zemlji. Kako bi ti proživio svoj posljednji dan na zemlji? Posljednjih 24 sata na zemlji. Probaj razmišljati. Kako bi proživio posljednji dan? Znači ono, danas je gotovo. Još imaš današnji dan i arrivederci. Kako bi ti proživio taj dan? Gubio bi vrijeme možda na svađe i prepucavanje. Možda bi trčao kući da skupiš sve režije, da platiš ono, da pokriješ vodu, struju i tako dalje, da ne bi nikom bio dužan. Si ti normalan. To sigurno, ako si normalan, to ne bi radio. Gubio bi vrijeme na brige i probleme. Šta ću sutra, šta ću ovdje? Ko je sutra? Danas ti je zadnji dan. Gubili bi energiju. Ili bi možda gubili vrijeme, sjedili kući i čekali smrt da dođe. Ili bi si dao oduška pa bi se napio ko zvijer.
Reću jednu stvar, ne vjerujem kada bi iko znao da mu je danas zadnji dan, da bi ga protratio na način da bude pijan. Siguran sam da ne bi. Ne znam šta bi ko radio, ali znam jedno. Svako bi napravio ono što smatra da mu je u životu uvijek bilo najvažnije. Tih 24 sata, reću vam jednu stvar, ti bi živio. Ti ne bi gubio tih 24 sata. Ti bi rekao, Bože, znaš šta, ne sviđa mi se to što idem, ali ovih 24 sata ja ću živjeti. I ti bi živio. I ti bi živio. Disao bi punim plućima. Kakva struja, kakva voda, kakve svađe. Ma oprostio bi svima, slušaj, nemam vremena oproštenu ti sve klok, pa nema će vremena razgovarati. Neću ni pitanje postavljati oprošteno. Svima je sve oprošteno, nemam vremena, žurim se živjeti. Moram živjeti. Jer imam još samo par sati. Vidite, zbog te trke i jurnjave u životu, mi jednostavno zaboravljamo ono što je najvažnije. Više nismo zahvalni za život. Ponašamo se ono, bacamo vrijeme, trošimo vrijeme za gluposti. Ne znamo više reći hvala. Milioni ljudi umiru od gladi. Svaki od nas doma ima dovoljno hrane da se preždere. I mi ne vidimo razlog čak zašto bi rekli, Bože, hvala ti za ovaj tanjur hrane. A ljudi umiru. Ljudi su bolesni. Znate koliki ljudi umiru od bolesti? Ne bi se digao i rekao, Bože, hvala ti što sam zdrav danas. Jednostavno smo razmaženi, arogantni i ono, oholi. Robujemo tim malim sitnim stvarima, strahovima, bavimo se beznačajnim stvarima. Mora doći do prekida. Moramo razumjeti da je Bog sada i ovdje. Bog je sad joj. Šta je Isus radio posljednju večer svog života? Šta je Isus radio? Zvao je svoje učenike. Ali tomu nisu bili ni učenici, to smo bili prijatelji. Zvao je svoje prijatelje i rekao je, ajde dođite da skupa večera. Imali su posljednju večeru. I onda je sjeo i do vrhunca im je iskazao ljubav. To je bilo ono najvažnije što je htio utkati u njih. Ja idem, ja odlazim odavde, ja napuštam zemlju, ali želim jednu stvar napraviti, želim da imamo zajedno večeru. I to tamo na gornji katu gdje niko ne zna, želim na samo biti s vama. Želim vam pokazati koliko vas volim, koliko mi je stalo da to bi svi mi radili kada bi znali da je ovo naše posljednji dan. Da li svačite, išli bi kod svoje obitelji, zabili bi se negdje nas niko, mobitel, ma koji mobitel, šut karta, mobitel, u WC školjku puku bi vodu da me niko ne dobije i bio bi s ljudima koje najviše volim i rekao bi im riječi koje možda nikad prije u životu nisam rekao. Tako bi živio, tako bi proveo taj dan. I sad jedna radosna vijest. Ovo je možda stvarno tvoj posljednji dan. To je činjenica. To je možda stvarno istina. Možda se stvarno neki ljudi neće probuditi sutra. Svi su bili zaprepašteni kad je onaj tip pobio svoju obitelj. Ma šta, ko je bio zaprepašten nek digne ruku? Ja ne znam za šta ste bili, ko je bio zaprepašten? Šta vas tu ima zaprepasti? Pa to je normalno. Ljudi nisu normalni i to je normalno. Šta tu vas ima čuje? Ja kad sam pročitao, sam samo rekao moje ženi, dođi gore da vidi šta se dogodilo na kompjuter. Čovjek pobio cijelu obitelj. Ništa čudno. Šta ljudi nose u sebi, kad ti čuješ šta ljudi nose u sebi, koliku količinu mržnje ljudi nose u sebi, ništa čudno. I ko bi od njih ikad pretpostavio sve će nas po... Ej, ubio je dijete dok je pisao domaću zadaću, ej, a di to ima? I ko bi rekao tom djetetu, danas ti je posljednji dan, da je to dijete znalo da je posljednji dan, što bi pisalo domaću zadaću? Ma da, sve se boji. Bilo bi van, igralo bi se zadnji dan. Razumijete? Život je tako nepredvidiv. Ti ne znaš šta će biti idući trenutak, zato sada, jednostavno sada. Želim samo ovo reći. Sada i ovdje je najsvetiji trenutak. To je svet trenutak. Neobnovljiv i neponovljiv, jer se više nikad neće vratiti. Sve su ostalo iluzije. I ono što meni je interesantno u ovom svijetu je primijetiti da nas sve, baš sve nastoji odvojiti od trenutka ovdje i sada. Sve. Recimo imate tjeskobne brige. Primjećujete kako vas one odvajaju od trenutka sada i ovdje.
Neki su sad ovdje, ali su već u brigama šta moraju kad dođu kući, je tako? Stalno nas nešto odvaja. I onda Isus kaže, čovječe, zašto se brineš? Zašto se brineš? Možeš li brigama produžiti svoj život za jedan pedalj? Pa ako ne možeš, najmanje, šta se kog vraga brineš, čovjek? Šta se brineš? Zašto se brineš? Traži najprije kraljestvo nebesko, ostalo će ti se nadodati. Šta se brineš? Tjeskobno se brineš. Onda situacije, prošlost, neke rane, stalno neke rane, on je meni ovu prošlost, mama me nije volila, tata me nije volila, pa šta ako te nije volio? Pa šta ako te nije volio? Nisu ni Isusa volili, svi su ga odbacili, pa šta? Davida njegov otac nije volio. Kad je došao prorok samo da pomaže kralja, nisu ga čak su dostojili ni pozvati, jer ga čak nisu smatrali dostojnim niti da se uopće kandidira da bi on mogao biti taj. Pa šta s tim? Pa šta s tim? I na kraju sam Boga je pozvao. I cijela obitelj ga odbacila. I šta s tim? Što ga tata nije volio ili mama kad je bio mali. Ne propuštaj priliku sada i ovdje. Ne propušti. Kaže, vi ste kao igračka valova tjerana vjetrovima prošlosti i budućnosti. Stalno smo ili frustrirani zbog onog, ili smo frustrirani zbog onog. Vjerujte mi, ma meni je puna kapa tunguzije. Vama? Iluzije dolazi iz tunguzije. Vozi u tunguziju, ako ti se ide, idi u tunguziju i nemoj se ni vratiti više. Meni je dosta tunguzije u životu. Onda da ne govorimo glasovima tijela, iz svijeta, stalno neka bombardiranja, neka požude, te male lisice šapću, uzmi me, pojedi me, požderi me, zaradi me, potroši me i tako dalje. Sve to nas jednostavno ometa, sve to nas, a da ne govorimo demonima koji nas zasipaju negativizmom. Ti si ništa koristio, pogledaj kakav si, pa pogledaj što si napravio, ma nikad ništa teba, odustani čovječ, odustani od svega. Sve se to događa u ovim malim glavama, možete vi to vjerovati, u našem malom mozgu. Sve se to događa u našem malom mozgu. Ružan si, nisi dovoljno dobar, prokuni svijet, prokuni ljude, umri jednostavno. Svi ti glasovi odozdo žele ukrasti Boga sada i ovdje u našem životu. Našu najveću priliku. I kada dopustimo da nas ti glasovi obuzmu, a prestanemo se moliti i slušati šta Bog govori u naš život, tog trenutka mi smo sahranili sami sebe. Mi smo sahranili sami sebe. To ti je kao kada staneš na lađu, vjetar zapuše i onda čuješ takve glasove, dopustiš da te oni obuzmu i onda ti neko ukrade vjetar. I više nema vjetra u jedrima. I ti više ne ideš nigdje, ti stojiš na mjestu. I mnogi ljudi u ovom gradu su kao lađe u mrtvoj luci. Sjećate, zadnji put sam čitao pjesmicu od Dobriše Cesarića, Mrtva luka. Tamo brodovi stoje i nigdje ne plove. Kako je to tragično? I onda zaglavimo tu slijepu ulicu i onda se podižu neki autodestruktivni stavovi, pa gorčina, pa ljudi smo, ogorčeni smo na život, na ljude oko sebe i tako dalje. Sve zbog toga što vjerujemo nečemu što nije istina. Znate šta trebamo? Sve što trebamo je ponovo čuti Boga na njegov glas. Ništa drugo. Ponovo čuti Boga kako mi govori. To je ono što ja trebam, to je ono što ti trebaš. Ponovo čuti njegov glas. Kako je Marija začela? Čula je, kroz uho je začela. Sad ćeš začeti, rodit ćeš sina. Hop, ušla riječ u uho i desilo se začeće. Sve stvari u našem životu, bilo u području duše, bilo u području duha, bilo u području tijela, začinju na isti način. Kada čujemo Božju riječ, a riječ znači govoriti i stvarati u hebrejskom jedno te isto, kad god čujemo Božju riječ, ona stvara. Kad god prestanemo slušati Božju riječ, više se ništa ne stvara u našem životu. Na latinskom jeziku slušati znači